Prvi slučaj morbila u Novom Pazaru registrovan je kod četverogodišnjeg djeteta koje nije vakcinisano i koje je iz ovdašnje bolnice prebačeno za Beograd. Dijete je trenutno dobrog, stabilnog stanja. Ono što nas zabrinjava da je dosta kontakata napravljeno, počev od dječjeg odjeljenja, počev od gdje to dijete stanuje, odnosno gdje boravi, to je četveročlana porodica i to dijete nije vakcinisano. Ono što nas još zabrinjava, što i mlađa sestra koja ima 3 godine, danas ima povećanu temperaturu. Poziva roditelje da se javi ljekaru ukoliko dijete ima temperaturu iznad 39 i primijete bilo kakav osip kako bi što prije došlo u zdravstveni sistem. Tražimo kontakte, sarađujemo sa zdravstvenim radnicima, pre svega sa pedijatrima, ukazujemo na sve one procedure koje treba u ovim situacijama preduzeti, a to je da se što više smanji kontakt. Iako morbila ima u Srbiji, u Novom Pazaru je sporadičan trenutno slučaj, ali zabrinjava nizak stepen vakcinacije, a nema ni kolektivnog imuniteta.